Danas najavljujemo sljedeću utakmicu Gorice, to je ona koja će se igrati ove nedjelje od 15 sati na stadionu u Puli kod Istre, a susret će najaviti trener Mensur Muđa i igrač Tima Tavž. Ovaj tjedan je započeo rastankom s dosadašnjim trenerom Dinkom Jeličićem. Dogodila se ta promjena, privremeno ste klupu preuzeli vi i trener Marko Krnjić. Međutim, vama ovo nije prvi put, već treći, tako da se nadamo da će to biti i treća sreća. Pa, mislim, ne znam da li to mogu reći da je to dobro ili loše. Svakako, za mene uloga koja se, ajmo reći, previše ne mijenja. Svi odrađujemo nekako svoj posao, da li to ulazi glavnog trenera ili pomoćnika. Mi se za ovu utakmicu spremamo najbolje što možemo. Naravno, što se tiče Dinka, naravno da vjerujem da bez obzira na posljednje rezultate je sigurno ostavio jedan trag, da su igrači definitivno sa njim i dobili jednu određenu kvalitetu. Tako da, nažalost, evo posljednji rezultati koji nisu baš išli u prilog, jasno je onda došlo do toga da evo sad igram slučaja sam ja u toj poziciji dok ne vidimo kako će se stvari dalje posložiti. Što možemo reći o Istri, našem sljedećem suparniku, s obzirom i na promjenu koja se dogodila na njihovoj klupi od naše posljednje međusobne utakmice? To je ona koja se igrala ovdje na gradskom stadionu, završila remijem, ali mi smo tu utakmicu praktički 90 minuta igrali s igračem manje. U toj utakmici ostali smo s igračem manje na samom početku i nije to bila laka utakmica za nas. Međutim, s obzirom da smo morali iznijeti takav teret kroz 90 minuta, mislim da je to dosta dobro izgledalo s naše strane. Mi nismo primili gol, ostali smo neporaženi u toj utakmici i ono što očekujemo naravno u sljedećoj utakmici da nas se to neće dogoditi i nadam se stvarno da se to neće dogoditi. S druge strane, Istra je također dobila novog trenera. Definitivno jedno gostovanje koje je nezgodno. Dolaskom novog trenera sigurno se može primijetiti određena defenzivna organizacija u njihovoj igri. Svakako i kvalitetu u nekom posjedu imaju i to su prakticirali za vrijeme prošlog trenera, tako da mislim da su stvorili jedan dobar balans i definitivno jedna utakmica koja će biti jedno veliko opterećenje za nas. Međutim, svaki protivnik ima svoje određene slabosti koje ćemo probati iskoristiti. Nakon te utakmice nam slijedi reprezentativna stanka. Ima trenutno nekih planova po pitanju prijateljskih utakmica. Međutim, s obzirom na situaciju, naravno da je i raspored podložen promjenama, ali ta pauza dolazi svakako u dobrom trenutku. Pa jasno, da. Nadam se da ćemo iskoristiti tu pauzu da se malo resetiramo, da se što bolje posložimo za nadolazeće utakmice. I nakon ove pauze očekuju nas opet dva gostovanja, zatim Dinamo ovdje, tako da sigurno imamo jedan niz težih utakmica ispred nas, ali kao što rekoh, mi ćemo iskoristiti ovu pauzu da se najbolje spremimo. Mislim da ćemo imati sve igrače tu na okupu i evo, nadam se da neće biti nekih određenih ozljeda nakon ove utakmice, tako da svi možemo prisustvovati trenizima ili da se što najbolje pripremimo za sljedeću utakmicu. Hvala treneru. Tim, u posljednje vrijeme se nešto često družimo s tom kroz ove izjave. Razlog tome i što si strijelac posljednja tri pogotka naše momčadi, ali isto tako nam i kao neko s bogatim iskustvom i karijerom može reći kako gleda na ovu trenutnu situaciju i kako vidi izlaz iz nje. Pa dobro, sad smo u lošoj situaciji, ali moramo gledati na sebe i raditi svaki dan 100% da izađemo iz ove situacije. Nije prijetno sigurno, ali mislim da smo dokazali već prošle godine da možemo izaći iz ovakvih situacija, tako da se nadam da ćemo brzo izaći iz ove. Dogodila se jedna promjena na klupi, nije velika s obzirom da su i trener Mensur Muđa i trener Marko Krnjić s vama zapravo od početka. Pa da, to se sad dogodilo. Šta ćemo, takav je fudbal, ali kako sam rekao, moramo mi raditi
100% svaki trening i svaku utakmicu i onda bit ću bolji. I za kraj, par riječi o Istri i tvoje očekivanja za tu nedjeljnu utakmicu. Pa, bit će teška utakmica sigurno, ali moramo nekako ovu seriju loših rezultata da okrenemo na gore, tako da se nadam pozitivnom rezultatu. Hvala ti tim. Dakle, Gorica ove nedjelje od 15 sati gosti u Puli kod Istre.